Najprije i još jedan put sve vas srdačno pozdravljam. Bazilika u Cimu. Vremešni žitelji brojat će kako smo prošli 25. obljetnicu, kako se ovdje svake godine okupljamo, svetu misu slavimo, sumještani, naši prijatelji, gosti, stručne i manje stručne osobe dolaze da svi posvijestimo vrijednost ovoga lokaliteta. Bazilika u Cimu, najstariji živući arheološki spomenik Mostara i okoline, tako kaže federalna BA. Područje Cima bilo je naseljeno još u vrijeme Rimskog carstva. Na blagoj padini Cima otkriveno je naselje iz ranoga kršćanstva. I Mostar može biti ponosan ovim objektom koji nema sličnoga u našoj bližoj i daljoj okolini. Dobili smo najstariji živući arheološki spomenik Mostara i okolice. Ako znamo da je objekt u Cimu iz vremena od 4. do 6. stoljeća, onda možemo slobodno tvrditi da je stariji od bilo koga arheološkog lokaliteta u Mostaru. Rezultati iskapanja publicirani su u Glasniku Zemaljskog muzeja 69. godine, a manja arheološka monografija za Cim publicirana je 95. godine. Tomo Anđelić ovdje je s nama bivao, danas mu želimo iskreno kazati pokoj vječni. On piše o razvoju arheološke djelatnosti Muzeja Hercegovine u vremenu od 1950. do 2010. godine pod naslovom Zbornik radova sa naučnog skupa 60 godina Muzeja Hercegovine u Mostaru, izdavač Muzej Hercegovine Mostar. Zbog svoje karakteristične arhitektonske osnove, Bazilika u Cimu je među nekoliko desetina do danas poznati bosansko-hercegovački starokršćanski bazilika, izuzetan i jedinstven primjer kasnoantičkog ranokršćanskog graditeljstva. U srcu Hercegovine, sjeverozapadno od Mostara, ostaci su jednog bisera sakralne arhitekture u našoj zemlji, rekoh, iz vremena ranoga kršćanstva. Jednobrodna bazilika s 3 apside, jednobrodna, to znači jedna lađa, evo ova koju imamo pred sobom, sa 3 apside, evo možemo kazati ovi lukovi, 1, pa 2, pa dolje 3, tu imamo i krstionicu, jeli? Evo, rekoh, u našoj zemlji iz vremena radnog kršćanstva jednobrodna bazilika s 3 apside na položaju crkvina u Cimu, ne svakidašnja je ostavština graditeljskog i kulturno-povijesnog nasljeđa u dolini Neretve. Na postojanje objekta sakralnog karaktera već su ukazali slučajno otkriveni nalazi ulomka nadvratnika s prikazom pauna davne 1900. godine, a pretpostavke o kasno antičkoj bazilici potvrdile su
sustavna arheološka istraživanja u periodu od 1966. do 69. godine pod vodstvom stručne osobe arheologa Tomislava Tome Anđelića i Muzeja Hercegovine. Navedeni Tomo i ovdje je bivao s nama na svetim misama i obraćao se puku. Danas je Aldo otišao u vječnost, naš Tomo, pa mu izričemo vječni mir i blaženi pokoj, ali evo, dobro ga se sjetiti. Zbog karakteristične arhitektonske osnove, bazilika u Cimu je naspram nekoliko desetina do danas poznati bosansko-hercegovački starokršćanski bazilika izuzetan i jedinstven primjer, rekoh, starokršćanskog kasnoantičkog graditeljstva. Ovo gornje, dakle, potpisuje stručna osoba, arheolog, pokojni danas Tomislav Anđelić, ponavljam, i to nije slučajno, koji je i ovdje s nama bivao na svetim misama, a u daljnjem istraživanju i posebnosti bazilike nastavit će govoriti naši mladi arheolozi koji su se zato školovali i zato su pozvani. Pa evo, u nekoliko posljednjih, godinu dvije, ovdje su bili pod vodstvom našeg Tina Tomasa, doktora arheologije, njegove ekipe, njegovih suradnika. Isto tako tu su naši domaći dečki koji osnivaju i udrugu bazilika u nadi da će to biti za svi nas korisno. Oni će nastaviti ondje gdje smo mi stariji stali. Samo jedna mala usporedba. Vjerujem, kad idete dolje ulicom Hrvatskih branitelja, pa dođete do Šemovca i redovito nam se dogodi. Ide velika skupina turista od Franjevačke crkve prema Ćupriji. I uvijek čekaju, ili mi čekamo njih dok prođu. I znam dobro tko je i ovdje među nama išao tamo pa slušao što im se govori. Znao je nekoga upozoriti, zašto ne govorite istinu? Zašto zaobilazite istinu? Pa što? Pa o to što govorite, pripazite što govorite, jeli? Ali eto, mladost je mladost i oni turistima govore što govore. Samo usporedbe radi. Karađozbegova džamija u Mostaru, godina 1557. Nekadašnji stari most iz vremena 1550. godina. Mehmed Pašina džamija 1617. Kule, Tara i Halebija 17. stoljeće. Sahat Kula 1630. Austro-ugarske građevine, gimnazija i drugi objekti iz tog vremena 19. 20. stoljeće. Katolička crkva, Franjevačka crkva i samostan 1866. godina. Biskupski ordinarijat, početak 20. stoljeća. Mitropolija, Vladičin dvor, 1908. Društvo Svetog Ante u Mostaru i Hercegovini, 1872. godina. Kapelica uz groblje Svetog Ante ovdje u Cimu, 1926. Ovo je sve nasumce uzeto da kažemo ovaj lokalitet 4. u 5. stoljeće. Mi ćemo rado i večera zapjevati. Od stoljeća 7. tu Hrvati žive. A puno prije,
nego su se Hrvati ovdje naselili. Kršćani su živjeli, svoju crkvu pohađali, u toj crkvi Boga slavili, to znači u ovoj crkvi, da bi evo u neko doba, 7. stoljeće, pridružili se Hrvati, katolici i od tada evo živjelo se, Boga slavilo, na koncu i do danas smo evo došli. Ovo sve govorim da kažem, kada se dolazi u jednu obitelj, onda se pozdravi sve i kaže gdje vam je pradjed, onda će domaćin reći tamo je na krevetu teško bolestan, duboka starina, onda se ode pa se pozdravi pradjeda. Pa gdje vam je djed, on je evo još sa štapom, može izići pred kuću, onda se pozdravi njega, onda se pozdravi domaćina, onda tek one najmlađe. Želimo vjerovati da će Mostar jednoga dana doživjeti, da će autobusi gostiju, ali i domaći, najprije doći pradjedu ovdje na temelje ovog najstarijeg, ovoga, arheološkog spomenika Mostara i naših prostora. I ovdje pozdrav svoj iskazati negdašnjim žiteljima i svima koji su ovo njegovali i očuvali do dana današnjega. A onda će odavde ići tamo gdje su nakanili ići. To je ono kad se ide po redu. Pa zato dobrodošli, dragi žitelji, vjernička zajednice, prijatelji, sumještani, ovdje svoje poštovanje prema ovome zdanju. Vi svi kad dođete na temelje, zidine svojih starih, onda vam prolazi kroz sjećanje, rekoh, i pradjed i djed, i otac i majka, na koncu i mi sami. Danas smo bili na grobovima ubijenih fratara u Gornjem Gracu. 8 grobova. Kako su nađeni, tako su grobovi napravljeni. Razumije se, kosti njihove odnesene su u zajedničku kosturnicu, u našu središnjicu, crkvu Gospe Uznasjenja Marina na Širokom Brijegu. Ali čovjek, starina, koji je iskapao te grobove, veli, ostalo je, fratre, koščica, ostalo je dijelića njihova tijela. I danas gledam, kad smo ondje bili, to su moći. Na golim koljenima, tu se oblazi, tu se moli, zavjet čini Bogu i žive i pokojne, po zagovoru njihovu naših mučenika Bogu prikazuje. I ovo je naša svetinja i ono je naša svetinja. Čuvajmo svetinje naše, poštujmo svetinje naše i na koncu upoznajmo svetinje naše. Neka nas nitko i ništa od vrijednota naših ne odvrati i ne uskrati da mladima pripovjedimo što to imamo, što smo to naslijedili i na koncu s čime se dičiti možemo. Hvala vam svima što ste danas došli da zajedno Bogu hvalu iskažemo. Rekoh, nije mala stvar, 25 puta i još više, ali znam organizirano da to tako činimo. Znam da nas je ovdje mrvica bilo, evo danas lijepi broj, iako je vrijeme tako kako jest, sabrani i okupljeni, Bogu hvalu iskazujemo. Neka vam svima bude na radost i na blagoslov i Bog svima udjelio ono
čega smo najpotrebitiji.